Dajte kratko, samo kako su dojmovi nakon 7 sati. Niče, bit će prilika, evo još malo. Odlično, tek smo počeli. Je li bilo nam? Tek smo počeli, ma nije, naravno. Jesmo se nadali, kolege? Čim? Pa bili su dosta drugi. Možemo što vidjeti. A više pitanja za premijera nego za vas. Damir Hamijan je samo još jedan eksponent, dakle tajkuna, dakle ovog puta Uskokovića, koji također kupuje medije i koji širi svoj medijski utjecaj. To je sin jednog bivšeg komunističkog direktora i to je samo pokazatelj kako stvari funkcioniraju u Hrvatskoj. Ovo nije Hrvatska svih njenih građana, nego Hrvatska tajkuna kojima pogoduje Andrej Plenković. A možete onda zamisliti kakva je njegova nesposobnost, ne samo u biranom kadru. Vidjeli ste što radi.